Dobar dan svima. Dame i gospodo, odluka Županijskog suda prije dva dana u svezi slučaja Agrokor Todorić i reakcija javnosti na istu jesu definitivni dokaz da se Hrvatska nalazi u ustavnoj krizi. Slučaj Agrokor ni šestu godinu nakon sloma Agrokora nema potvrđene optužnice, a od svih optuženih nitko nije proveo ni dana u istražnom zatvoru. Usporedbe radi, župan Vukovarsko-srijemski dekanić u istražnom je zatvoru zbog prometnog prekršaja, a Todorić i njegovi bliski suradnici zbog milijardi eura nisu vidjeli ni dana istražnog zatvora. Ova činjenica dokazuje da je pravosuđe pod kontrolom korumpiranih struktura kao što je Todorić, a to jest ustavna kriza, jer hrvatski ustav kao i ugovor o Europskoj uniji kojega je se Hrvatska dužna pridržavati nalažu jednakost pred zakonom svih građana kao i neovisnost pravosuđa. Ovaj igrokaz u kojemu sudovi i državno odvjetništvo glume pravosudne institucije jest ujedno i odgovor svim hrvatskim građanima zašto žive loše i trpe svakodnevnu nepravdu. Glavni i temeljni razlog lošeg života naših građana jesu institucije koje ti isti građani plaćaju, a koje rade za moćnike i protivno zakonima, a ne u skladu sa zakonima i za građane koji ih plaćaju. Kada bi hrvatsko pravosuđe djelovalo sukladno zakonima i europskim normama, kada bi hrvatski sudovi sudili kao u Njemačkoj, Češkoj ili Rumunjskoj, onda bi Todoriću već davno bilo presuđeno, porezni obveznici bi bili obeštećeni, a Fortenova ne bi bila registrirana u Nizozemskoj, već bi bila podijeljena sukladno zakonu o tržišnom natjecanju i uspješno bi poslovala u Hrvatskoj. Zahvaljujući blokiranom pravosuđu, Agrokor prijeti da postane nova INA, koja je kriminalno privatizirana, a hrvatski građani dodatno plaćaju kazne od milijardi i milijardi kuna. Zbog hrvatskog pravosuđa, kojemu nitko na svijetu ne vjeruje, platili smo već preko 2 milijardi kuna na arbitražama za INU. Todorić također najavljuje da će porezni obveznici i njemu platiti milijarde eura odštete. Hrvatski građani su suočeni s neviđenim terorom od narođenih i gramzljivih elita koje nemaju granice u svojim lopovskim poduhvatima. Sva zla i sve nesreće hrvatskih građana, i to u svim segmentima društva, imaju uzročnik u korupciji i bezvlašću koje je na sceni u Hrvatskoj. Slučaj Agrokor se nikad nije smio, niti je se mogao dogoditi da je u Hrvatskoj u minimalnom postotku funkcionirao sustav. Znači da je Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja djelovala, slučaj Agrokor nikad ne bi nastao. Da je Porezna uprava djelovala, nikad Todorić ne bi bio vlasnik cijelog tog imperija. Jer podsjećam da je Todorić dugovao državi novce, a istovremeno od države dobivao tvrtke za jednu kunu. U funkcionalnim državama ovakvi primjeri jednostavno nisu mogući. Isto tako podsjećam da je Todorić bio generator nelikvidnosti u Hrvatskoj, a s obzirom na to da je potkupio cijeli državni sustav od inspekcija i pravosuđa do politike, suspendirao je redovno tržište. Time je Todorić stvarni uzročnik visokih cijena osnovnih životnih namirnica, kao i apsurdno niskih plaća zaposlenih u trgovini. Zaposlenica Lidla u Samoboru zarađuje 50% manje nego zaposlenica 15 km dalje u Lidlu u Republici Sloveniji, a cijene u tom Lidlu u Sloveniji niže su nego u Hrvatskoj. To stanje jest posljedica razorenog tržišta kojeg je upravo Todorić razorio kako bi bio država u državi. Ovdje treba reći nekoliko rečenica tko je uopće Ivica Todorić, koji se hrvatskoj javnosti obraća iz dvorca vrijednog 50 milijuna eura, a kojeg je sagradio protivno poreznim i građevinskim propisima, kojemu nitko ne pokušava oduzeti ni kosilicu za travu, dok istovremeno pravosuđe oduzima kuće i stanove hrvatskim građanima zbog dvije neplaćene rate kredita. Treba podsjetiti na to da je Ivica Todorić osoba za koju postoji velika vjerojatnost da je bio ratni profiter. Od šećerne afere 90-ih godina s tadašnjim ministrom Brankom Mikšom do isplaćivanja odštete za navodno izgubljenu robu u tada okupiranom Kninu, koju mu je isplatio tadašnji premijer Nikica Valentić. Todorić jest uništavao hrvatsku poljoprivredu kako bi uvozom mogao ostvarivati ekstremnu dobit. Kako bi sve to neometano mogao raditi, zapošljavao je djecu političara i sudaca, čiji su mu roditelji to omogućavali. Njegovo sadašnje ponašanje, kao i zaštita sustava koju uživa, svjedoče da cijelu državnu i pravosudnu vlast ima doslovno u svome džepu.
Sin bivšeg državnog odvjetnika Dinka Cvitana radio je u Agrokoru. Stoga se ne treba čuditi apsurdnim potezima DORH-a u kojem je Cvitan još uvijek visoko pozicioniran. Ova gluma DORH-a i sudova, kojom javnosti mažu oči s nekakvim pseudo-istragama u kojima tobože DORH nešto dokazuje, a sud osporava, jesu obični i jeftini štosovi. Ovaj model opstrukcije i zaštite lopovluka već je viđen u slučaju Bankomat, u kojem se DORH i sudovi međusobno loptaju i dopisuju, a u biti je riječ o običnim sabotažama kako bi sve završilo u zastarama. Nema nikakve dvojbe da je ponašanje DORH-a i sudova obična gluma, koja je već prije dogovorena, kako Todorić i njegovi suizvršitelji ne bi odgovarali. To je dogovor iz 2017. godine Martine Dalić, Davora Božinovića i Zdravka Marića s Ivicom Todorićem. Obećali su mu sudsku zaštitu, a zauzvrat Todorić neće razotkrivati pojedinosti korumpiranja političara, medijskih i pravosudnih moćnika, te mu neće dirati imovinu. Iz Hrvatskog sabora postavljam sljedeća pitanja DORH-u. Zašto nije podignuta optužnica zbog falsificiranja bilanci Agrokora koju je dokazala međunarodna kreditna rating agencija Moody's? Zašto nisu istraženi računi Ivice Todorića u inozemstvu za koje postoje dokazi u Uredu za sprječavanje pranja novca Ministarstva financija? Zašto navedeni dvorac u kojemu gospodin Todorić živi, a koji je tobože gradio u poslovne svrhe, znači knjižio ga je kao trošak i dobivao povrat PDV-a, još uvijek nije oporezovan? S obzirom na to da ga je koristio i dalje ga koristi u privatne svrhe, to se po zakonu moralo kazniti i naplatiti. Običnom čovjeku bi bio zaračunat porez na dobit te bi morao vratiti PDV. Svaki drugi poduzetnik u Hrvatskoj bi bio kažnjen s 45% ukupne vrijednosti objekta i još bi bio kazneno procesuiran. Zašto Todorić u ovome slučaju nije ni optužen? Svatko si postavlja pitanje kako je ovo sve moguće. Moguće je zato što pravosuđe u Hrvatskoj djeluje kao servis korumpiranih moćnika koji se preko leđa hrvatskih građana međusobno razračunavaju i obračunavaju. Upravo je slučaj Agrokor dokaz ovoj tezi, jer umjesto da se nad Agrokorom proveo redovni stečajni postupak s preustrojem u kojemu bi se utvrdile sve činjenice, Agrokor je otet od druge skupine koja danas djeluje pod imenom PPD. Pavo Vujnovac, vlasnik PPD-a, vlasnik je 29% udjela Fortenove. Zahvaljujući protupravnom djelovanju Plenkovićeve vlade, Vujnovac upravlja Fortenovom kao da ima 51%. Za razliku od Plenkovićeve vlade, koja djeluje protupravno, njemačka vlada primjerice djeluje u skladu sa zakonom i za interese Njemačke. Tako je u slučaju Gazprom Germanije njemačka država preuzela upravljačka prava nad sankcioniranim poslovnim udjelima. To Plenkovićeva vlada nije učinila, te sankcionirane udjele Sber i VTB banke ostavile de facto u zrakopraznom prostoru, kako bi Vujnovac s 29% postao apsolutni vladar Fortenove. Ovih dana čitamo da Vujnovac pod sumnjivim okolnostima rasprodaje primjerice imovinu Konzuma. Postoje ozbiljne indicije da se ta imovina prodaje po ispod prosječnim cijenama, njegovim partnerima, uz istodobno iznad prosječno plaćanje najma za te iste objekte. Ako je to istina, onda je riječ o otvorenom izvlačenju novca iz Konzuma. Kada ovome pridodamo javno poznatu činjenicu da je tvrtka u vlasništvu Pavla Vujnovca, Enafruit, odmah po osnivanju postala glavni dobavljač voća i povrća Konzuma, i to po višim cijenama nego što su tržišno uobičajene, onda je jasno zašto hrvatski građani imaju visoke poreze, visoke cijene i niske plaće. I skupo voće i povrće. Djelovanje DORH-a i sudova u slučaju Agrokor, ali i toleriranje poslovnih poteza za koje postoje ozbiljne indicije da je riječ o korupciji, kao što sam upravo opisala PPD i Plenkovićevog tajkuna Vujnovca, jesu odgovor na pitanje zašto je Hrvatska u krizi. Zašto je HEP u raspadanju? Zašto su plaće u DORH-u toliko niske da tamo nitko ne želi raditi? I zašto nam je pola milijuna građana odselilo iz Hrvatske? Jučer je vlada objavila kako će s 900 milijuna eura spašavati HEP. To znači, hrvatski će građani 900 milijuna eura uplatiti kako bi HEP po nalogu Plenkovića primjerice korumpirao medije. Svjedočimo da HEP objavljuje apsurdno duge televizijske reklame koje nemaju nikakvo ni marketinško ni poslovno opravdanje.
Riječ je isključivo o transferiranju novca građana medijima, kako bi cenzuristički djelovali u interesu moćnika. Zaključno, možemo konstatirati da hrvatska pravosudna tijela više ne skrivaju da su dio korumpiranog sustava, te da smiješnim igrokazima pokušavaju prikriti svoju protuzakonitu i sramotnu ulogu. Jer poruka je, moćnici mogu sve, a s nezaštićenim hrvatskim građaninama brutalno ćemo obračunati. Sve ovo što sam navela jesu ilegalne i protuzakonite radnje. I grdo se varaju Dinko Cvitan, Zlata Hrvoj Šipek, Mladen Bajić i razno razni skandalozni suci kao Turudić. Ako misle da će ove zlouporabe, a ovo jesu zlouporabe, proći nekažnjeno. Podsjetit ću ih da je Hrvatska članica Europske unije, da je potpisala ugovor o Europskoj uniji, te da je obvezna pridržavati se temeljnih vrijednosti ugovora, kao što su vladavina prava i jednakost pred zakonom. Opisani slučajevi Todorića, PPD-a i Plenkovićevih moćnika dokazuju da se na njih zakoni ne odnose, a zbog tih zlouporaba hrvatski građani žive u siromaštvu. Zato danas pozivam hrvatske građane da se odlučno suprotstave korupciji i bezakonju, pozivam hrvatske građane da zajednički uredimo Hrvatsku u kojoj smo svi jednaki pred zakonom i nitko nije iznad zakona. Samo uređena Hrvatska može biti i uspješna Hrvatska.